Govorili smo o tom potencijalu, turističkom potencijalu ovog vašeg nevjerojatnog grada Jajca. Je li se, da li se išta pomjerilo u pozitivnom smjeru? Pomjera se. Ako išta možemo kazati za Jajce, da se razvija u nekom pozitivnom smjeru i da ima vidljive pomake na bolje, je zapravo taj turizam, jel? Ta oblast turizam, o kojoj mi naravno i puno bolje pričamo. Bolje to nego rudarstvo. Tako je, bolje to nego možda bilo koja druga privredna grana. Jel? Gospođo Ševala, kao najvrijednija Jajčanka danas zaslužili ste posebnu nagradu dežurne ekipe Moja zemlja. Hvala, hvala najljepša. Mene kada bi ostavili u ovom Jajcu malo duže, ja se ne bi znao vratiti kući. Ne zato što ne bi imao mape, nego ne bih htio jednostavno. Ovo Jajce nekako čovjeka uzme. I ne samo da sam ostao u Jajcu, nego kao da sam ostao u nekom prošlom vremenu. A sada, poštovani gledatelji, došao je trenutak istine, trenutak koji ste dugo očekivali. Kakvu ocjenu dobiva naša Ivana i naše Jajce, odlučit će naš žiri. Thank you.